te vam čestitati na dobivanju ove prestižne nagrade Međunarodnog društva primjenjenih bioloških znanosti. Kako ste vidjeti, ova mlada lica koja će nastaviti svoje školovanje, ja se nadam upravo u ovoj kategoriji prirodnih znanosti, da li baš svi u medicinskim, ne znam, biomedicinskim, ne znam, ali ima još prostora. U svakom slučaju bit će to, uvjeren sam, segment aplikativnih ili egzaktnih znanosti, što bi se rekao. Naravno, pozdravljam kolegu Primorca i sve prisutne. Želim vam zbilja čestitati na ovoj nagradi, ne samo vama, ali svakako i vašim mentorima, jer je radovi koje ste napravili za ovu priliku su možda čak i nešto malo iznad konteksta uobičajenih radova koje imamo u natjecanjima tijekom srednjih škola i na republičkom natjecanju. Ja bih rekao, to su konkretni radovi, dobro evaluirano povjerenstvo, jer njemu sam imalo posao da uredno napravi recenziju kako se to inače radi pri recenziranju znanstvenih radova. Ja moram reći da ako ste se odlučili, očito će to biti tako, da karijeru nastavite u nečemu što će vam kasnije omogućiti da se bavite direktno znanstvenim istraživačkim radom, da ste dobili. Mladi ljudi, njihovi mentori koji danas sjede, oni su ponos Hrvatske države. I najljepše molim da ta informacija direktno ide iz mojih riječi i u tisak i u medije, jer se radi samo o tome da ne znam niti jednu drugu populaciju koju su radove recenzirali vodeći svjetski znanstvenici, nobelovci i na taj način objektivizirali rezultate. Ja ne znam, a živim između Amerike, Izraela, Njemačke i svih ostalo. Dakle, nikada srednjoškolcima nisu nobelovci ostali recenzirali radove i stavili po poziciju. Ali to je razlog zbog čega su neki od vas ranije, danas na najprestižnijim mjestima u Sjedinjenim Američkim Državama, ovaj veliki studiraju. To je razlog, jer neki koji su dobili tu nagradu. Kad govorimo o mentorima, onda je to isti koncept koji i naš ministar proklamira, da mentori koji su uspjeli dovesti do ovog uspjeha, ja bih rekao, zaslužuju jedno posebno mjesto hrvatskog društva i obrazovnog sustava. Ja sam dodatno motivirano da sanjamo veliko i zapravo idemo zapravo više toga nego iz Hrvatske, ali isto tako da se vratimo nazad našoj lijepoj Hrvatskoj. Znači, što ova zapravo konferencija i ova nagrada znači za svih nas? To znači da je netko zapravo prepoznao naš trud i naš rad i osim toga trud i rad naših mentora koji nas prate i slušaju i trpe, da se tako izrazim, zadnjih 3-4 godine koliko već. I znači da zapravo, ovo što upravo Frane rekao, ovi kontakti koje smo mi ostvarili i ovi ljudi koje smo mi upoznali tamo, uključujući nobelovce, koji to je jedno neprocjenjivo iskustvo. I evo, znači, to zapravo za nas znači ovo što je rekao, znači već Frane, da nam otvara vrata u sve svjetske organizacije i sve učilišta i jednog dana onaj da ćemo se tamo možda educirati, otići, promijeniti nešto zapravo za naš svijet, evo što je rekao, da se vratimo u Hrvatsku i nešto dobro donesemo i njoj.